Evo, na ovako velikom projektu, dakle, mi imamo uključen veći broj izvođača, dakle, i velik broj timova nadzornih inženjera. Kroz ugovor se, naravno, uz praćenje izvođenja radova uključuje, naravno, i prijavu određenih nesukladnosti, dakle, nekakvih problema uočenih prilikom provođenja nadzora nad izgradnjom. Mi smo za to imali ranije propisane procedure koje smo obavljali sukladno ugovoru pisanom dokumentacijom, što smo onda odlučili modernizirati, objediniti da imamo pregled na jednom mjestu, i za to smo odlučili koristiti PlanRadar, koji nam je omogućio pregled svih nesukladnosti prilikom izgradnje na projektu na jednom mjestu, dobili na brzini i na preglednosti. Dakle, mi smo na jednom mjestu podijelili projekt na most Pelješac, na pristupne ceste i stonsku obilaznicu. Na svakom od ta tri projekta rade zasebni timovi nadzornih inženjera i zasebni izvođači, ali mi na jednom mjestu imamo pregled, dakle, svih nesukladnosti na sva tri projekta, koja čine sve ukupno naš taj jedan projekt, kako sam ranije rekao, cestovna povezanost s južnom Dalmacijom. PlanRadar koristimo ovdje na projektu za nesukladnosti, odnosno kako bi pratili tijek nesukladnosti od njenog nastanka do zaključenja. Primjer nesukladnosti na ovom objektu su, recimo, nekakvi pogreške pri zavarivanju, pogreške pri montaži, oštećenja lokalne na konstrukciji i slično, te kako bi se bilo zabilježeno od početka do kraja. Meni je najveća prednost to PlanRadar, znači što stvarno trenutno se to, znači, unesete sliku, unesete tekst i generira obrazac i pošalje se. Te kada tražite neke nesukladnosti pretraživanja samog toga, imate tu bazu podataka na PlanRadaru gdje samo to stoji i onda samo prelista i trenutno nađete. Znači samo ta neka baza podataka.